ljudi, najobičniji ljudi nam pomažu maksimalno. I više u stvari nego što nam treba, ali pomaže nam to. Njima se ni vjerojatno nikad niko od nas neće može dosta zahvaliti. Nas posjetio, došao je, mi smo ovdje u kapelici ležali i to. I što, priznao je tu gdje nije bilo novinara, gdje nije bilo nikoga, znači bio je on, njegova pratnja i mi štrajkači glađu, da su lokalni šerifi, tako ih je nazvao, dakle ti lokalni moćnici u policiji, da su oni u stvari napravili tešku grešku. Da je tu, znači greška postoji i on to, evo, to je priznao sam, premijer. No međutim, da ispravi tu grešku, on do dan danas nije napravio apsolutno ništa. Da smo četnici, bili bi vraćeni i što si više zakupi ljudi, to si dobio bolje radno mjesto. I... To bi mogli staviti kod na špicu. Naš naslov filma kažemo i onda sa logom. To više treba još to čekati. Pa eto, uz nagovor i prije svega ovih mojih prijatelja, kolega, otpuštenih policajaca, uz liječničku inicijativu isto da se okanim toga, da stanem malo sa tim štrajkom glađu, a na kraju krajeva i rješenje je došlo o mirovini. Bitka je jedna dobivena, ali ne i rat, tako da nastavljamo dalje. S time da mi je danas, na dan državnosti, 30. svibnja, bio zadnji dan štrajka glađu. Znači 2 mjeseca punilo? 2 mjeseca. Radi se o skupini ljudi koja ni po čemu ne zaslužuje poseban tretman zbrinjavanja, uvažavajući i s punim suosjećanjem za svakoga ko je bez posla. Mislim da bi bilo krajnje neprihvatljivo da toj skupini ljudi zaključkom Vlade damo bilo kakav prioritet na bilo kojeg drugog nezaposlenog u Republici Hrvatskoj. Jedino što mogu reći da je ovo sramota. Ovo je hrvatska nacionalna i ljudska sramota. Jer da ovdje je 20 kokošiju, neko bi trebao doći vidjeti šta te kokoši rade, jesu li gladne, jesu li žedne i što ih je natjeralo da budu ovdje. Ovdje je negdje počelo štrajkati 150 ljudi, ali uvijek ih imade bar 30-ak. Ti ljudi nisu došli ovdje iz obijesti, nego su došli tražiti svoja prava. Po mom dubokom uvjerenju njihov je jedini grijeh to što su branili i obranili Hrvatsku državu i što su časno radili svoj posao. A častan čovjek se uvijek nekome mora zamjeriti. Oni su se zamjerili kriminalcima i lopovima, a vjerojatno zamjerili su i zbog toga što imaju prejaki nacionalni naboj. I oni koji odlučuju o njihovim sudbinama to i ne mogu oprostiti, zato su ovi ljudi ovdje. Ali nadajmo se da će se ovo završiti dobro. Jer i dragi Bog je rekao, radi čovječe što hoćeš, ali nećeš do kada hoćeš. Tako i aktualna vlast, ako ne prije, vrijeme im istječe kao na pješčanom satu. Ja se nadam još da su maksimalno tu 1,5 dana, pa možda, iako to ne priželjkuje ni kao čovjek, ni kao intelektualac, ni kao parlamentarac, ali ni kao praktični vjernik, kršćanin, katolik, ali možda se i tada situacija izmijeni, pa možda oni budu ovdje, a ovi dečki budu gdje je sada aktualna vlast. Gospodine Granić, može jedno pitanje. Što je vlada učinila za ove dečke opuštene policajce?